Pozdrav ekipa svima, kao što vidite ovdje ispred imamo našeg Mini Coopera. Kao što vidite, farba se sjaji kao da je keramika bačena na njega. Jedino što smo radili na ovom autu, to je zapravo jedino što smo pokušali na tom autu napraviti radio, ali nažalost nam je falio adapter koji to se spaja i da lagani cold start. Evo ga, kao što čujete, lagani cold start našeg Minija. Idemo iznutra samo na brzinu pokazati kako to sve izgleda. Kamera je wide naravno, da vam pokažem što više moguće. Ovdje smo radio već izvadi, čekali ovaj adapter da možemo spojiti naš stari. To je novi radio. Dakle, evo ga stari radio kako izgleda. Znači, Made in Češka. Minika još uvijek radi cold start. Kao što vidite je očuvan, u perfektnom je stanju. Onda ovdje imamo panoramicu, samo stisnete i ona se otvori komplet. Znači imamo onda ovu mrežicu ovdje koju isto možemo montirati, na primjer evo ovako ovdje. Montiramo mrežicu da nam ne upadaju tu neke bube ili nešto, ja sad ću vam pokazati to sa vanjske strane kako izgleda. Evo još jedan dio odavdje. Evo ga sa vanjske strane kako izgleda naša panoramica. Dakle, imamo tu mrežicu, imamo naravno bez mrežice. Evo lagano zatvaranje panorame. Evo ga. Iza prostor isto malo neurodan, tu nam je bio došao novi akumulator pa smo ga stavili jer smo s onim starim imali problema. Iza je malo razbacano sve, ali da, više manje auto je perfektno očuvan. Dakle, auto je iz 2004. godine, 1.6 motor unutri, benzinac sa 116 konjskih snaga. Auto trenutno na satu, kao što vidite, ima 178.000. Tako da. Motorna hauba kod Mini Coopera se otvara ne sa ove naše lijeve strane kao što zna biti ručica ili neki prekidač, nego se otvara tamo sa suvozačeve strane. Dakle, ovdje imate jednostavno, ovdje znači se sa desne strane otvara hauba od Mini Coopera. Zanimljiva stvar. Motor od Minija. Dakle, sve potpuno suho kao novo, mi nismo tu trenutno ništa radili. Znači ovaj motor kako vidite, takav motor je i bio kad smo ga kupili. Ima još ovdje paučine kao što se vidi. Filter nemam pojma ni sam kakav je. Sve dijelove koje sam naručio još nisu nažalost došli. Tekućine za stakla kao što vidite nema, jer smo mi ovih dana probavali sve, ali to radi. Ulja ima, ulje još zlatno kao što ste vidjeli. Od tih dijelova što smo naručili su naravno svječice, naravno ulje, naravno filter ulja, naravno filter zraka, sa unutarnje strane filter kabine. Onda tu smo uzeli taj novi akumulator koji je već zapravo došao, njega smo tu već montirali. Diskovi prednji, zadnji i pločice. Onda još zanimljivo što smo uzeli od toga je naravno kočiono ulje, jer ćemo mijenjati isto cijelo komplet kočiono ulje. Za osvjetljenje naše tablice. Dakle, to nam dolazi isto novo i neki sasvim mali sitni dijelovi koje sam naručio, ne znam, tipa šarafe za njega i ostale neke stvari. Uskoro puno novih videa što se tiče ovog Mini Coopera. Jedan mali view o Mini Cooperu, kako on zapravo izgleda, kako je zapravo očuvan, kako je top, jednostavno nema nigdje ogrebotine. Doslovno auto je star 20 godina, kao što sam rekao, 2004. godina je auto i sa tom opremom. Dakle ljudi, 1400 eura, 178.000 km na satu, 1.6 benzinac sa brutalnih 116 konjskih snaga. Ide gas!